jako bitno ili posebno bitna promjena koja se desila, to je ulazak Hrvatske u Europsku uniju. I onda u mnogim stvarima se mijenjaju i načini, poslovi i ovaj aktivnosti. Međutim, ono što je bitno danas hoću da napomenem, da definitivno na ovim prostorima, ajde ne kažem grubo, dolazimo pameti, vidite da politika i ekonomija idu zajedno. Znači, ono što je recimo Srbija i Hrvatska uradila prošle godine, to je neđe blizu u prometu, samo to je neđe blizu $900 miliona. I to je otprilike tu jedan na jedan. Ali znamo i jedni i drugi je to može bolje. Znamo zato što slika našeg regiona to pokazuje, jer se promet kreće između 30 do 40 miliona dolara, a sve ono što su preduslovi za još bolji posao jeste odnos između dvije države, politički, privredni, kompatibilnost i mogućnosti saradnje, ono što smo, gdje smo zapeli, za rad sa trećim tržištima. Znači, to je ona tema koju mi danas hoćemo da otvorimo i normalno ugostit ćemo sve njihove firme, obezbijedili smo sa naše strane po 2-3 partnera za razgovore, jer računamo da ta pozicija, sada generalno balkanska, u prometu svetskom mora da bude jača i interesantnija. Ovdje, na ovom regionu, ili sa naše strane, otprilike neđe oko 100 firmi imaju odnos i posao trgovinski, komunikacioni. Imamo neđe, ajde bukvalno da vam kažem, odnos investicija na teritoriji Srbije sa strane hrvatskog kapitala, koji je otprilike 1/3 Njemačke. Ako se uzme odnos 4 miliona stanovnika i ako se uzme odnos 80 miliona Njemaca, ispada da je to onako sa polnom odnosu per capita čak i bolji odnos u investiranju. Znači imamo još u taj razgovor privrednika da vidimo šta su problemi kod ostalog dijela kada je promet u pitanju, kod fitosanitarnih rješenja, veterinarskih rješenja, ostalih kontrola koje prave probleme u tom van carinskom dijelu zaštite jednog i drugog tržišta. U svakom slučaju prostora za razgovore i za poboljšanje i prometa usluge i kapitala i roba i investicija je bolji, jači i sigurniji. Ipak smo mi slični, jezik se razumije i mogućnost je apsolutno na strani privrede. Hrvatski poslovni klub je inicijativa svih predstavnika hrvatskih firmi koji djeluju u Republici Srbiji. Ukupno ima negdje oko, računa se između 200 i 250 firmi ili firmi kćeri vlasništvu iz firme iz Hrvatske koje djeluju na tržištu Srbije i mi smo inicijativa koja okuplja predstavnike tih firmi, a ova današnja posjeta je jedan od planova i aktivnosti koje klub poduzima. Znači, što je cilj ove posjete? Cilj ove posjete je da mi gospodarstvenici u zajedničkom obilasku sa predstavnicima, u ovom slučaju ambasade Republike Hrvatske i konzulata, da obiđemo pojedinačno gradove po Srbiji, između ostalog sad je na red došla i Subotica. Subotica je nama interesantna i grad i sad cijela regija iz razloga zato što puno hrvatskih firmi ovdje djeluje već duže vrijeme ili ima svoja predstavništva ili djeluju na način da imaju svoje predstavnike koji ostvari određenu poslovnu suradnju. U razgovorima sa tim našim domaćinima, predstavnici firme, oni su isto izrazili želju da za jednim ovakvim susretom da se malo ta suradnja aktualizira, da se unaprijedi, da se razmijene iskustva, da vidimo na kojim to područjima i u kojim djelatnostima možemo ostvariti tu bolju suradnju. Znači, ne samo na način da firme iz Hrvatske prodaju tu u Srbiji, odnosno u ovom području, nego i suprotno. Evo, recimo, konkretno moja firma je ujedno i veliki kupac sa području Srbije. Znači, kupac je sirovina za proizvodnju koje služi u našoj matičnoj kući. Mi kupujemo puno vina, vinskog destilata, zatvarača, kartonskih kutija i ostalog repromaterijala. Znači, evo, to su nekako općenito nekakve teme o kojima ćemo mi danas razgovarati sa domaćinima, sa firmama, poslovnim našim partnerima iz područja Subotice i ove regije. Naše poslovanje utječe najviše ova gospodarska kriza koja nije samo u Srbiji, nego u cijeloj regiji, Europi, da ne kažem svijetu, i da je to najveći ograničavajući faktor. Znači, kupovna moć je dosta pala u zadnje vrijeme i to je jedan od velikih problema s kojima se mi moramo susretati.
Jedan od ovdje specifičan problem je, neću reći problem, nego blizina granice s Mađarskom i dosta se gospodarstvenika, ajmo reći, malo ima problema u plasmanu svojih proizvoda s obzirom na činjenicu da ima dosta nelojalne konkurencije, pogotovo recimo iz prehrambenih proizvoda, znači robe široke potrošnje, gdje se mogu naći bez obilježja, znači konkretno bez akcijskih markica ili bez plaćenih dažbina državi na ovim okolnim pijacama. Ali to je, nažalost, kažem, posljedica te globalne ekonomske krize gdje su ljudi i kao potrošači prisiljeni se nalaziti se kupovati jeftinije, a onda to zna biti nekad i problem ako je roba nije ispravnog porijekla i tako da, ako su vam reći tako sumnjivog nekakvog porijekla. Ali to je recimo jedan od detalja koji obilježava ovu ekonomsku krizu i to je nažalost posljedica svega toga. Zato se nadamo da ćemo mi kroz bližu tu suradnju i čvršću suradnju sa našim kupcima i našim dobavljačima, našim partnerima, uspjeti prevazići sve te probleme i da će stvoriti preduvjete da buduća suradnja, nadam se kad ova kriza malo prođe, da bude još bolja. Ali, kažem, naglašavam u oba dva pravca, i u razmjeni između Hrvatske za Srbiju i obrnuto iz Srbije u Hrvatsku. Kada je reč o gubitku CEFTA regiona, CEFTA tržišta, na koji način se može amortizovati saradnja sa firmama odavde i nastup na trećem tržištu? Pa evo, recimo, jedan primjer je najbolji moja firma Badel, koja je već prije 6 godina prebacila dio svoje proizvodnje u Srbiju. Razumijete? I mi smo nekakvim budućim planovima možda mislili i predosjećali smo da će se ići u tom pravcu i da se odavde može snabdijevati tržište CEFTA ili tržište zemalja s kojima Srbija ima ugovor o slobodnoj trgovini, tipa Rusija, Bjelorusija, Kazahstan, Ukrajina i tako dalje. Znači, to su sve nekakve preduvjeti za buduću suradnju iz ovog područja na drugo. Jer svijet je danas globalno selo, to je sve jedno vam je gdje proizvodite, razumijete? Da li proizvodite u Subotici, negdje u Makedoniji ili u Europskoj uniji, bilo gdje. To su ograničenja koja će brzo i nestati. Nadamo se kako će i Srbija započela sa predpristupnim pregovorima Europskoj uniji, tako će i kako bude napredovalo svemu tome, tako će se i te barijere izjednačiti, a samim ulaskom Srbije u Europsku uniju mi ćemo opet biti dio jedinstvenog tržišta EU.